Ako su naši susjedi ljudožderi, što im to pluta u čaši i što sadrže frižideri? Su naši prijatelji replikanti, kome da to prijavim, nigdje nikog na moje sati. A vremena još imam na rete, i noć i dan. Saharinski svijet me gleda kroz rolete. Hello guys, bye bye. Što ako je naš pajdaš sam Godzilla? Što ako je stvaran i nije iz nekog filma? Ma možda sam samo paranoičan, možda sam samo paranoičan, možda sam samo paranoičan, možda sam samo. Ha, ha, ha. I vremena još i imam na pretek, i noć i dan zapad. Saharinski svijet me gleda kroz rolete. Hello guys, bye bye. Curilo zaprepaštenje, kao da se to nikad nikome prije njega nije dogodilo. Ali nakon svega, na sjednici Pansvemirskog povjerenstva, unutar odbora specijalno iniciranog samo za tu priliku, donesen je jedan jedini i mogući zaključak. Koliko je samo pištolja u ovom gradu, a tako je malo pameti.